Убирай рук, когда отбирают. Nogometaši Rijeke pobjedom protiv Lokomotiva iz Moskve 1-0, završili su pripremu u Kranjskoj Gori na jedan uspješan način. S nama je strelac jednog poluvremena Dario Župarić. Dario, ovo Lokomotiv je jedan respektabilan protivnik, ovo je bio jedan dobar test prije početka sezone. Pa sigurno da je jedna ekipa kvalitetna koja ima igrače na top igrače na vrhunskoj razini koji igraju. To su sve klase i mislim da smo pokazali jednu dobru igru. Prije svega u obrani smo stajali svi zajedno i dobro smo se branili. Zabili smo taj gol iz prekida i eto, mislim da smo zaslužili pobjedu. Nije tvoj posao, možemo to tako reći, na zadnje vrijeme si se specijalizirao za pogotke nakon prekida. Pa izgleda da jeste moj posao, kad neće napadači moram ja.